Split 3, treći gradski rajon. Ja bih prvo htjela objasniti zašto to zovemo treći gradski rajon i zašto Split 3. Split 3 nastaje 60. godina, krajem 60. godina, kada grad Split još nema generalni urbanistički plan i u nekom planiranju je on podijeljen, grad Split je podijeljen na rajone. A rajon je pojam koji je prisutan u urbanističkom planiranju. On znači 30 do 40 tisuća stanovnika sa određenim sadržajima i tako dalje. I tako je Split podijeljen na 5 rajona. Prvi rajon je bio onaj Split koji je izgrađen do 45. godine, dakle od samog početka do 45. Split 2 je bio onaj dio grada izgrađen od 45. do 65. I svaki od ta dva dijela, ta dva rajona je imao otprilike 14.000 stanova. I u jednom momentu su u Splitu, u poduzeću za izgradnju Splita, odlučili izgraditi baš toliko u trećem gradskom rajonu 14.000 stanova. Četvrti i peti rajon je trebao biti izgrađen u budućnosti. Ta ideja se rodila u poduzeću za izgradnju Splita, jednom neobičnom poduzeću koju ja ne znam da je tada postojao u Jugoslaviji, možda griješim, možda ne znam dovoljno. To je bilo poduzeće koje je vodilo računa o svoj izgradnji i održavanju svih zgrada u gradu, na način da je vodilo računa o otkupu zemljišta, o izgradnji zamjenskih stanova, o održavanju postojećih zgrada, o planiranju i održavanju infrastrukture. I kako bi ja rekla, jedan od vodećih ljudi i poduzeća za izgradnju Splita je bio Josip Vojnović. I on je na jedan način otac Splita 3, idejni začetnik uopće koncepta kako graditi grad i rekao je umjesto pojedinačnih gradilišta idemo mi napraviti, osmisliti grad za 50.000 stanovnika na 340 hektara površine. I to se događa 1968. godine. Područje je označeno ono na kojem je trebao biti Split 3. Tada na tom području nema oko 1000 stanovnika, a sam grad ima oko 130.000. Od javnih zgrada tu samo postoji vojna bolnica, to je vojna bolnica, i jedna mala osnovna škola, prva zgrada koja je izgrađena poslije Drugog svjetskog rata u Splitu. I Josip Vojnović radi veliku pripremu. Kaže, nećemo pojedinačno, nego ćemo osmisliti grad sa svim svojim pratećim sadržajima i radi pripremu na način tako da angažira sve faktore društvene i političke u ono vrijeme u Splitu. Pa traži od svih da daju svoje parametre i uvjete kako bi trebalo graditi, budući generalnog urbanističkog plana nije bilo. Što znači da je i gospodarska komora, i društvo arhitekata, i gradska vijeća, grad Split tada ima 4 vijeća, pa je bilo socijalno-zdravstveno vijeće, pa je bilo dakle, vijeće za školstvo, za zdravstvo, za ne znam, političke odluke i tako dalje. Svi oni su dali svoje ideje i svoje potrebe kako bi trebalo graditi. Na to se to, njihove ideje su ugrađene u recimo jedan nacrt programa za natječaj za Split 3 i ponovo revidirane, razmatrane i kritizirane da bi se one na kraju složile u jedan program, u jednu knjigu, u okviru koja je onda potvrđena na svim mogućim forumima, političkim i onim drugim, i natječaj za Split 3 je raspisan u jesen 1968. godine, one slavne godine 68. kad se svugdje svašta događa i po Europi. Interesantno, na tom natječaju, do tada su mnogi natječaji bili u Jugoslaviji, ali ovdje nije bio opći, samo opći i raspisan za sve one koji su htjeli učestvovati, već su bile pozvane i 3 grupe. I to je ovako bilo neobično i drugačije. 3 grupe su bile iz Ljubljane, Zagreba i Beograda. Zašto je to bilo tako? Zato što je Josip Vojnović zapravo po meni htio kontrolirati da to što bude bolje u smislu urbanističkom i da bude racionalnije tako da se kontrolira sva izgradnja. U pripremi samog natječaja oni su napravili i razradili ekonomski koncept.
kako bi se to sve skupa financiralo. I onda su pozvali te 3 grupe, na sam natječaj je prispjelo 18 radova, ali prvu nagradu jednoglasno je dobila grupa iz Ljubljane, profesor Braco Mušić, ovdje je s nama, i Marijan Bežan i Nives Starc. Oni su dobili prvu nagradu jednoglasno i ovo je natječajno rješenje. I to natječajno rješenje je bila osnova za izradu osnovnog urbanističkog rješenja za Split 3. Njihovo rješenje je ležalo na dva osnovna urbanistička elementa, a to je jedinica susjedstva i ulica. Ta dva urbanistička elementa su zapravo odmak od Ville Radieuse i Le Corbusiera i Cijama i tih ideja modernizma. To je bilo nešto drugačije. A stambena jedinica je imala svoju veličinu i sve svoje prateće sadržaje. Šta je to značilo? To je značilo otprilike 6 do 10 tisuća stanovnika, prosječno 8 tisuća stanovnika, na prosječno 8 tisuća stanovnika zavisi od koliko je djece, ide 1 ili 2 osnovne škole, ide 2 ili 4 dječja vrtića s jaslicama, ide pošta, ide zgrada, društvena zgrada za tu stambenu jedinicu, ide čak i javni WC. U ono vrijeme je bio programiran i javna govornica koja je danas ispala iz toga. I nekoliko stambenih jedinica tvore rajon, a rajon je negdje 20, 30, eventualno 40 tisuća stanovnika. Naš rajon Split 3 je trebao narasti na 50 tisuća stanovnika. Osnovni koncept je ovdje, se vide da su bile 2 stambeno-poslovne ulice koje su išle u smjeru sjever-jug, a zapravo u smjeru Karda Dioklecijanove palače, a longitudinalno kretanje je bilo uzduž samog poluotoka, je bilo vezano za glavne prometnice i za stambene ulice. To su bile novosti Splita 3 koje nigdje do tada još nisu. Naime, ulica je kao takva bila ispala nekako iz urbanističkog planiranja kod nas, mislim u bivšoj Jugoslaviji i u Europi, vezano za Cijam i tako dalje. Na osnovu ovog natječajnog projekta napravljeno osnovno urbanističko rješenje. Dio grupe Marijan Bežan i Nives Starc su došli u Split, zajedno sa ekipom iz Splita napravili su veliki projektni tim koji je radio in situ, kako je to rekao Marijan Bežan, i to je bio jedan specifičan rad, izrada, evo ga. Ovo je osnovno urbanističko rješenje koje je nastalo na temelju natječajnog projekta. Ono se u nekoliko razlikuje, naravno pod pritiskom, ovdje su puno puta rečeno nekih političara, pa uvijek neko nešto pritišće, bili da su to političari ili investitori, malo su zgrade bile više, malo je bilo više parkirališta, nešto manje zelenila nego što je bilo u početku, ali evo ovako je izgledalo osnovno urbanističko rješenje Splita 3. Ideja je bila da je centar već zadovoljio i dao je maksimum svoj u zadovoljenju svih potreba građana koji su tada živjeli u Splitu i da je potrebno napraviti jedan sekundarni gradski centar koji se trebao dogoditi baš u ovoj drugoj, takozvanoj dalmatinskoj kali, odmaknuto od svega, i tu su se trebali dogoditi brojni gradski sadržaji, jer je centar već bio zagušen, a Split je na poluotoku. Veliki dio, dakle, 3 stambene jedinice koje su se poklopile sa administrativnom podjelom Splita, koja i dan danas drži vodu, dakle, tadašnje mjesne zajednice, a današnji Grodski kotarevi, ovo je jedna stambena jedinica, ona je i danas Gradski kotar, odnosno mjesna zajednica neka.
Malo brzo govorim, ja? Aha. Šta je značilo da tu imamo, tu je bilo predviđeno, ako gledamo kao stambenu jedinicu, ona je tu imala svoju osnovnu školu, dječji vrtić i tako dalje, a ona je ujedno bila i djelomično centar ovog cijelog Splita 3, koji tu su se znači događali i neki drugi sadržaj. I, pardon, još jedan put sam ovdje, malo sam se zbunila. Dakle, ova je jedna stambena jedinica uglavnom izgrađena prema osnovnom urbanističkom rješenju. Taj predio se nekad zvao Smrdečac. Ovaj dio, ova stambena jedinica je izgrađena po osnovnom urbanističkom rješenju, tada to se nekad zvalo Križine i Mertojak. Ovaj dio nikad nije izgrađen. A ovaj predio je uglavnom prepušten divljoj izgradnji. I to mi je bilo potrebno da kažem, da vidimo kako to zapravo izgleda. Ovo je Split 2009. godine. Smrdečac, ovaj donji dio je posebno, uglavnom izgrađen prema osnovnom urbanističkom rješenju. Ovdje se događa kampus. Ova stambena jedinica, danas Gradski kotar, se naziva Trstenik i to vrlo dobro funkcionira, i Mertojak. A ovdje je zapravo to nekako se ništa nije dogodilo. Ovdje su nekakvi mali pokušaji koji su se dogodili poslije 1984. godine i ovdje je zapravo ništa se nije dogodilo. Danas tu vladaju detaljni urbanistički planovi koji ne sagledavaju grad u cjelini i tu je ovako, danas tu zapravo bez obzira na vrlo lijepe zgrade, tu nije ugodno živjeti. Pardon, onda to meni ide malo ovako. Što se tiče kako su taj pobjednički tim prije nego je dobio nagradu u Splitu 3 je ideju stambene ulice već prakticirao i razvijao i promatrao kroz neke druge situacije. I prvi susret sa tom idejom je bilo 1954. kad je u reviji Arhitekt bila objavljena razvoj stambene jedinice i ulice u Švedskoj. To je to. Na to je profesor Braco Mušić zajedno s Tinetom Pibernikom radio na natječaju kojem se škola arhitekture iz Ljubljane predstavila u Hagu 1955. godine, a mentor je bio Edvard Ravnikar i to je ovaj koncept. Na to je ponovo daljnji razvoj stambene jedinice i ulice je Braco Mušić razvijao kao svoj diplomski rad na Harvardu 1964. godine. Na to se Braco Mušić vraća u Ljubljanu i radi, ovo je skica ruskog cara, to je stambeno naselje koje je nastalo u Ljubljani, dakle jedna ideja koja je dugogodišnja, ima svoju povijest i razvoj koja je po meni došla u svojoj najboljoj formi na Splitu 3. I 65. godine, mislim da ne griješim, je bio natječaj za Petržalko. Profesor Braco Mušić sa Marijanom Bežanom i Nive Starc učestvuje i to je natječajni rad za Petržalko. I na to slijedi Split 3. Ovo je osnovni koncept Splita 3, dakle dvije snažne stambeno-poslovne ulice koje idu od sjevera prema jugu, a ujedno u smjeru Karda Dioklecijanove palače. Dakle, apsolutno se uzima u obzir ono što je u prostoru, spomenici u prostoru, a paralelno se poštivaju, to su ulice u Splitu koje tada postoje i koje danas postoje, koje su nastale tačno u smjeru centurijacije, a centurijacija je agrarna podjela terena nastala u 1. stoljeću poslije Krista. To je agrarna podjela terena, salone, i koja se zadržala sve do dana današnjega i glavne ulice teku. One formiraju stambene jedinice, to je onaj Smrdečac koji sam prije pokazala. A ovo je ujedno i koncept, drugi dio koncepta natječajnog rada gdje se mislilo da glavne centralne funkcije grada se postepeno smanjuju do sljedećeg naselja, a da prostor preuzimaju stambena izgradnja sa pratećim sadržajima koje sam prije nabrojila
I tako da se jednostavno prepliču, izmjenjuju do prvog sljedećeg naselja, a to je bio Stobreć. I onda se takav rast može ponoviti. Dakle, urbanizam je jedan rast, osnovni koncept se postavi, a kroz vrijeme se može realizirati. I tada je predviđeno da će shopping centar, dakle 68. da će baš na ovom prostoru biti, ovdje piše shopping centar 2000, što se stvarno dogodilo, mislim moram ukazati na kakvo vizionarstvo je bilo. Pardon, ja stalno krivo pritišćem. I samo da prikažem još kratko Smrdečac, koji je s vremenom, taj Smrdečac ovako malo zvuči nezgodno i ljudi iz tog kvarta su preuzeli ime Split 3. Tako da Split 3 kao ime, kao pojam apsolutno postoji među građanima Splita. I djeca i tako dalje kažu idemo na Split 3 i to je prisutno. Ovo je samo izrezani natječajni rad za Split 3, za Smrdečac koji se danas zove Split 3, stambena ulica ispod kojeg se u potpunosti nalazi podzemna garaža. Neki dan sam pročitala da je dan danas to najveća podzemna garaža u Hrvatskoj. Zaboravila sam koliko broj vozila može preuzeti. Potpuno ispod cijele ove ulice je podzemna garaža, ovdje je kampus. Ovdje prikazali smo ovdje osnovno urbanističko rješenje koje je nastalo na osnovi natječajnog rada, tako da možete vidjeti ovo je kampus, ovo je srednja škola, ovo je osnovna škola, ovo je druga osnovna škola, ovo je jedan vrtić, drugi vrtić, treći vrtić, četvrti vrtić i drugi javni sadržaj, stambeni i tako dalje, dosta zelenila. Bilo je predviđeno 14.000 stanovnika, nešto manje danas tu živi. Izgrađena je samo jedna osnovna škola, jedna srednja škola i jedan vrtić je izgrađen. Ostalo se nije dogodilo. Daljnom razradom svaki od ovih stambenih jedinica se daljnom razradom dobivao još svoj recimo detaljniji oblik. Planovi su se zvali tada provedbeni planovi i ovo je provedbeni plan za Smrdečac. Tu je bilo sve definirano i gdje će biti stanica javnog gradskog prijevoza i gdje će biti odlaganje smeća i odvoz i dovoz i tako dalje. Ti planovi su bili detaljni, postojale su javne garaže, postojale su podzemne garaže i tako. To je bio zapravo grad koji je karakteriziran preplitanjem funkcija. Apsolutno preplitanje funkcija, a ne zoniranje. I evo danas to izgleda ovako, ovo je 2009. godina, od onda je nešto malo uznapredovalo. Po osnovnom urbanističkom rješenju to je sve trebalo biti pješačko što i je. 2010. ili 2011. tu se izgradio pješački most, tako da je sve skupa povezano. Na kampusu su i dalje izgrađene daljne zgrade za druge fakultete, tako da možemo reći da Smrdečac, odnosno danas se to zove Split 3, živi uglavnom prema osnovnom urbanističkom rješenju iz 1968. godine. Zanimanje za cijeli Split 3, dakle 340 hektara, bez obzira na jednopartijski sistem i tako dalje, političare koji su štošta uvjetovali, je bilo veliko. Iz cijelog svijeta su ljudi dolazili su stručnjaci, prvo iz cijele Jugoslavije su dolazili, prvo sa fakulteta, iz osnovnih škola, građani, političari, odasvud. Političke delegacije, ekonomske delegacije iz Japana, iz Kine, naravno Tito je bio, on je bio među prvima, ali samo sam htjela još pokazati kako zapravo taj dio grada izgleda 40 godina nakon nastanka. Crno-bijele fotografije su od Brace Mušića, a ovo smo snimili ove godine, tako da vidite kako taj dio se nije u mnogome, kako je zapravo zaživio, kako ljudi, radili smo i neku malu anketu. Ne bi se niko uglavnom iselio iz ova 3 kvarta koja su izgrađena po osnovnom urbanističkom rješenju. Uglavnom su zadovoljni. Postoje građani koje sve svoje potrebe zadovoljavaju unutar tog kvarta. Što znači? Da jedu, spavaju, rade, djeca im idu u školu, idu u vrtić, sve unutar šireg područja Splita 3. Evo još 4 motiva, odnosno 4 nakon 40 godina to ovako izgleda.
I još samo da kažem da stvarno interes za Split 3 ne jenjava, ali na jedan drugi način. Giancarlo De Carlo je bio najmanje 2 puta u Splitu 3, a Jane Jacobs je bila 1 put, ali bili su još brojni drugi, ako mogli bi reći da svi poznamo. Ovo što kaže, ovo zadnje je tiskano u Slobodnoj Dalmaciji prije mjesec dana. To je bio jedan okrugli stol koji je organizirao Filozofski fakultet, a na njemu su učestvovali tako razni ljudi u muzeju grada Splita i bilo je riječ o razvoju civilizacije. Filipić je doktor profesor na Ekonomskom fakultetu. I to je njegova izjava. Amerikanci se dive Splitu 3, u centar ponekad uopće ne ulaze. Evo, ja bi s tim završila. Ja se nadam da nisam previše. Hvala Višnja. Mogli bismo naravno još i apostrofirati izvanrednu suradnju između urbanista i planera i arhitekata, ali o tome smo naravno već govorili, a i to bi bio predmet još jednog ovoga predavanja, ali istaknimo u stvari da su u stvari i splitski arhitekti, da je Split na neki način već tada kultivirao svoju arhitektonsku školu koja je mogla na adekvatan način popratiti progresivne urbanističke ideje. Ali mene bi interesiralo, obzirom da ste vi stvarno duboko ušli u tu problematiku i znate puno o Splitu 3, kakav je bio model financiranja? Koje stvari investirao u izgradnju ovih stambenih blokova? Javni sadržaji su naravno spadali u drugi vjerojatno oblik financiranja, ali koji su bili investitori koji su onda kroz ovaj ured za razvoj grada... Taj PISNE, jel? Poduzeće za izgradnju... Poduzeće za, da. Dakle, pa ovako... Oni su naravno koordinirali cijeli proces, ali otkud je dolazio novac ovoga? Pa novac je dolazio... Iz svake plaće se izdvajao dio za stambenu izgradnju i on se preko grada se usmjeravao na poduzeće za izgradnju Splita, ako ja dobro govorim, možda će me bratstvo ispraviti, ono koliko ja znam. I to se odnosilo na stambenu izgradnju. Ali, budući su tada zamislili da bi to bio jedan kompletan grad sa svim pratećim sadržajima, uvijek se pokazalo da je problem izgradnje tih pratećih sadržaja, od prije svega škola, vrtića i tako dalje, parkova, dječjih igrališta, pješačkih staza. Ja mislim o Splitu 3 se moglo pričati. I onda je napravljena jedna anketa. U to vrijeme morate znati da je postojala vrsta tržišta Jugoslavije. Vrsta tržišta. Dakle, kontroliranog tržišta koje je bilo kontrolirano planskom privredom. Dakle, jedna neobična kombinacija, što je rekao kolega Kucina, neka tranzicija i to je bilo... Dakle, vrlo živo su se stvari odvijale i onda je poduzeće za izgradnju Splita, oni su već imali i svoje ciljane investitore. Veliki investitor je tu bila i vojska, naravno. Ali i neka druga poduzeća su tu htjela kupiti stanove za svoje, na primjer, sveučilište je tu kupilo dosta stanova za svoje profesore. I onda je napravljena anketa prema budućim investitorima, ti investitori nisu jednaki današnjima, bili su drugačiji, i pitalo ih se da li bi za povećanje cijena kvadrata, ja mislim za 5%, i tačno je bilo napisano šta bi koliko koštalo, i ako se na to doda 5%, bili oni pristali da se onda s tim novcem prikupljenim odmah grade paralelno dječji vrtići, škole, parkovi, pješačke staze i ostalo. I 75%, mislim da ne griješim, je ispitanika pristalo na to. Međutim, kako je to bila revolucionarna ideja, oborena je Ustavni sud Hrvatske, tada rekao da je to, čini mi se, nije Ustavni sud, nego sud u Hrvatskoj, a ne znam koji, je rekao da je to neautorizirani porez i tako to nije išlo. Pa je onda financiranje išlo kao i sve ostalo, zato se nije paralelno dogodilo sva izgradnja tih javnih sadržaja i tako dalje. Dalo bi se još o financiranju govoriti, ali već sam... Jako zanimljivo, još jedna od kontradikcija tog socijalističkog sistema jugoslavenskog, gdje načelno postoje modeli i postoje intencije da se to odrealizira. Zainteresirane strane pristaju i onda odjedanput na nekom mjestu se ruši ideja iz... iracionalnih često Uvijek, često iz iracionalnih razloga, onda još moram reći financiranje izostalo iz još jednog ovako razloga što je Split imao 79. godine mediteranske igre i veliki dio novca je otišao na
velike objekte i tada jenjava financiranje Splita 3 i onda se stvari drugačije odvijaju. Jer bilo je planirano i ekonomski razrađeno i postoje brošure na kojima tačno postoji ekonomska razrada šta bi koliko koštalo, koje su tiskane, dijeljene građanima. Nakon mediteranskih igara novaca nedostaje, sve se usporava, mijenjaju se koncepti i tako dalje. A šta se događa 91. to jedno drugo istraživanje ćemo napraviti. Tako, to ćemo nastaviti dalje. Hvala vam puno, Višnja.